Nakon što se sam predao policiji, Božidar Stanišljević, dugogodišnji radnik Banja Lučke sportske dvorane Borik, priznao je da je skrio eksploziv u takozvanoj novinarskoj loži u ovom sportskom objektu koji je pronađen dan prije održavanja obilježavanja Dana RS-a. Policija trenutačno ne želi otkrivati više detalja. Identificirana osoba pod nadzorom je tužiteljstva BiH i neslužbene informacije govore da će prvobitna kvalifikacija na koju su inzistirali iz RS-a na tome da se radi o terorizmu biti promijenjena, iako policiji još provjeravaju koji su bili krajnji motiv i je li bilo supočinitelja. Pronađeno oružje, kako doznajemo, nije bilo planirano za bilo kakve teroriste. U nastavku Dnevnika i ranije najavljena priča, naime nekoliko stotina građana Lukavca danas je održalo mirni protest pod nazivom Pravo na zdrav okoliš. Građani traže od nadležnih da se počne rješavati problem zagađenog okoliša u Lukavcu. Od sudstva i tužilaštva traže odgovornost za zagađenje i to prije svega od menadžmenta fabrika Gikila, Šišeđam Soda So i fabrike cementa kao najvećih zagađivača u Lukavcu. Da, u međuvremenu je održan i sastanak Gikila sa kojeg su poručili kako je kompanija posljednjih mjeseci napravila pozitivne pomake. I na kraju Dnevnika još vremenska prognoza. Dnevnik je završen, poštovani gledalci. Hvala što ste bili s nama, ostanite u zemlji.